Nakon što sam vas poveo i gore i dole i nahranio, završit ću ovu emisiju naravno uz dobru glazbu. Za nju će biti zaduženi ovi mladići. Moram na početku naravno pitati, oprostite, rekoše mi da će to biti neki gypsy jazz. Koja je definicija toga što je to, pobogu, glazbeno? Gypsy jazz je jedan vrlo originalan europski glazbeni smjer temeljem na američkom swingu, nastao početkom 30. godina u Francuskoj i započet od velikog Django Reinhardta. Dobro, znači vi ste inače Aldo, svirate u kojem bendu? U Oridano Gypsy Jazz Bandu sviram, kao što vidite, klarinet. Oridano Gypsy Jazz Band, ako ja ovo budem uspio ponoviti do kraja ovoga javljanja, to će biti divota. Inače, postoji jedan čovjek koji se ovim sportom bavi duže vrijeme, koji je na njegovu veliku žalost ponekad odgovoran za prijevoz svih tih ljudi na koncerte. Orijane, koliko dugo vi funkcionirate u ovom sastavu? Peta godina da smo u ovom sastavu. 5 godina u društvu vrhunskih glazbenika. Tko vas je okupio i gdje? Okupili smo se u Grožnjanu i to prvo smo se upoznali Aldo Foško i ja. I onda su došli Tomi Novak na kontrabasu, Milivoj Majdak na ritam gitari. Dobro, je li to cijeli orkestar i vas ima još? Nedostaje nam još jedan član kojeg bi ovim putem pozdravili, to je naš Marko First, violinist. Pa gdje taj ne svira? Pa točno to. Vi ćete danas nam približiti malo taj izričaj kad dođete nastupati u mnogim mjestima. Imali na početku malo skepse, a onda se svira zbacaju u dobrom ritmu? Pa da, zapravo malo treba da se ljudi priviknu na stil, ali okej, mislim, sve više je popularni, sve popularniji, tako da... Može li se plesati na gypsy jazz? Apsolutno. Je li dozvoljeno? Apsolutno. Okej, kad smo kod dozvola i kod ovih afirmativnih osmijeha, znači li to da ste vi glazbenici koji mogu od svoga rada neku skladbu sami napraviti ili svirate od drugih autora? Upravo ovo što ćemo vam danas odsvirati je jedna autorska kompozicija koju potpisuje Oridano Gypsy Jazz Band. To je prva tema sa našeg prvog albuma. Prva tema s prvog albuma, prva stvar koju će čuti najprije ljudi gdje, osim kod nas, imali neki drugi glad u pranu? Evo, večeras sviramo u Križevcima na 48. Spravišću, od 10 sati je koncert. A dobro, to stignete, nije daleko. Ok, ja ću sada uživati u ovom super izričaju, malo ću se i razbacati. Vi to napravite kod kuće, budite s nama ponovno u ponedjeljak. Vjerujem da će vam biti ugodno, jer je to zadnji tjedan emitiranja naše emisije. Nadamo se, barem što se ove ljetne stanke tiče. Dečki, razvalite, ja ću se razbacati ono, kao da mi je jazz najnormalnija stvar. Do gledanja.